Kineski premijer Wen Jiabao je 5. ožujka u izvješću o radu vlade, danom na godišnjem zasjedanju Svekineskog narodnog kongresa, rekao da je Kina ispunila glavne ciljeve 11. petogodišnjeg plana o ekonomskom i društvenom razvoju. Wen Jiabao je naveo da je u proteklih 5 godina ukupna vrijednost BDP-a dostigla 39,8 trilijuna, 39.800 milijardi juana i da je prosječni godišnji rast iznosio 11,2%. Prihod državnih financija je u prošlih 5 godina povećan za više od 5 trilijuna, 5.000 milijardi juana, a prosječni godišnji rast prihoda građana je 9%. Wen Jiabao je istovremeno istaknuo da ciljevi o udjelu dodatne vrijednosti i zapošljavanja u uslužnoj industriji i ciljevi o udjelu sredstava za istraživanje i eksperimentalni razvoj u BDP-u nisu ostvareni, a predviđeni su 11. petogodišnjim planom. Tijekom prošlih 5 godina Kina je izdržala udar međunarodne financijske krize, veliki potres u Wenchuanu i druge prirodne katastrofe. Kineska vlada je potpuno ukinula poljoprivredni porez i svestradno provodi besplatno obavezno obrazovanje u gradovima i selima. Kina je uspješno organizirala olimpijadu 2008. godine u Pekingu i Expo 2010. u Šangaju, kao i postigla važne napreke u oblastima astronautike s ljudskom posadom, istraživanju mjeseca, superračunala i drugih visokih tehnologija. Wen Jiabao je naglasio da je uvjeren da ta postignuća pokazuju veliku snagu kineske reforme i otvaranja. On je također priznao da pitanja o obrazovanju, medicinskom osiguranju, cijeni roba i stanova još nisu fundamentalno riješena. On je predložio da se ubrza rješavanje ovih pitanja. Inače, petogodišnji plan je srednjoročni i kratkoročni plan o kineskoj nacionalnoj ekonomiji i društvenom razvoju, koji je počeo 1953. godine.